Ja sam samo htio da repliciram vijećniku Aliji Beširoviću. Ja znam da njemu nije jasno povodao neke stvari. I ja to uvažavam. Njemu nije jasno, ima Boga mi neki 15 godina. Meni je Alija Beširović sve jasno. A ovo što je moj kolega vijećnik Režo Stranjic rekao, doista niti ima šta dodatni odzeti. Svaka čast, tako se bori inače u klupama vijećnički. Ja mu čestitam. Izvoli, gospodin. Sad radi. Dakle, ponovit što sam rekao, dame i gospodo, moramo da razjasnimo ovu situaciju, da pokušamo da iziđemo iz nje, jer nas je predsjedavajući, gospodin predsjedavajući, perfidno uvukao u igru, a ja se vraćam sad na Poslovnik. Poslovnik je decidno rekao kada se traži glasanje, ako se sumnja u glasanje. Član 84. Iz tog aspekta mi ne bi mogli ništa da uradimo nego da progutamo taj sistem. Ovo što se desilo, on će se povezati na sljedeću tačku još jednom iz Poslovnika. Naime, prvo, posle svakog glasanja vijećnika glasuju, veći broj vijećnika koji glasuju, znači preko 16, preko 5-16 ili više, smatra se da je ispravan svaki dokument koji je izglasan, bez obzira iz koje stranke bili, jer mi predstavljamo općinsko vijeće, ali smo stranke ovdje tako kako nas je izabralo i to ne treba da bude problem. No, kada se ustanovilo da je 15 vijećnika glasalo, dakle, a trebalo 16 da bi ostalo onako kako su oni mislili da se ne stavlja u dnevni red, onda po članu 84 lijepo i piše tamo da ako izrazi sumnju predsjedavajućima da se koristi i taj dio da i vijećnik ima pravo da izrazi sumnju, ovdje u članu 84 ne piše da se to mora obaviti istog časa. To je formalno pravna manjkavost koju mi moramo progutati, ali za sljedeću sjednicu vijeća predlažem da vijećnici u tome razmislimo, da ovdje unesemo izmjenu ovoga člana koji kaže da se mora obaviti glasanje odmah istog časa posle sumnje. Dakle, to je vjerovatno u poslovnicima parlamenta drugi ima. No, ovdje je samo diskutabilno, dakle, to moramo progutati, da budemo načisto. Ali ovo drugo ne možemo progutati, teško je progutati. A to je da nije predviđeno, molim da mi se nađe član i nama nekima, po kojem članu predsjedavajući može dati pauzu. Tamo lijepo piše, u Poslovniku lijepo piše, predsjednik kluba može da traži pauzu do 10 minuta. Molim vas, ako ima negdje da piše da predsjedavajući može dati pauzu, onda mi nemamo šta da kažemo. Mi mnogi to nismo našli. Dakle, ovdje se može samo diskutovati o povredi Poslovnika po tome što je pauzu predlagao predsjedavajući, a po Poslovniku nema pravo. A što to znači? To znači ovog časa, ako nema to formalno pravno, ovdje se mora prekinuti sjednica i zakazati nova sutra i donijeti nove elemente u ovo. Pa ako budu svi prisutni, jer ovdje je perfidna igra bila. Ja govorim sa aspekta zakona, a ne govorim sa aspekta ni jedne od nas. Dakle, samo to želim pojašnjenje. U tom slučaju nema potrebe da održamo sjednicu jer nije postupljeno po Poslovniku, jer nije mogao predsjedavajući tražiti pauzu. To je samo ono što ja želim da pojasnim. Hvala. Zahvaljujem. Alija, jesi ti... Evo, morao bi ja gospodinu i Ružniću, i evo skupa ću obojici, i nas iz Demokratske narodne zajednice stvarno ne interesiraju ničiji problemi unutar stranaka. Mi kad dođemo na ovu sjednicu, mi hoćemo da radimo, da dajemo kvalitetne prijedloge, da radimo za građane, a očito vidimo da ovdje neko želi samo da unosi neku pomutnju. A zašto pomutnju? Gospodo, u kolegiju je iz DNZ-a čovjek, iz SDA, iz SDP-a i Stranke za BiH. Ovdje jedino klub DNZ-a je ispoštovao prijedlog kolegija gdje je
gospodin Beganović Hazim. Pa ni sami učesnici u kolegiju gospodin Beganović Hazim, koji je gospodin Seferagić Mehmed i Ružnić, oni su protiv onoga što su donijeli na dnevnom redu. Pa gdje to ima da ja budem protiv onoga što glasam jednom i sada ovdje ne glasam? Gospodo, zapitajmo se. Mi znamo koliko ova sjednica košta. To je gospodin Beganović jako puno puta znamo govoriti na sjednicama vijeća. A sada i sam učestvuje da se ona prekine. Da se ona prekine. Gospodo, nemamo pravo na to radi građana. Nemamo pravo. Mi njuke trebamo održati onako. Hoćemo li mi skidati neke tačke, ne usvajati, i to je naše pravo. Hvala. Zahvaljujem. Evo, gospodin Seferagić je prvo tražio repliku. Ja bih replicirao gospodinu Bešireviću. Tačno je da smo mi na kolegiju glasali za dnevni red, međutim ovo su sad druge okolnosti, prema tome ja poštujem stav svog kluba, jel? Ali moram isto tako reći da svako od predsjednika klubova ili vijećnika ima pravo da nametne tačku dnevnog reda, odnosno da je predloži i na samom vijeću, to tako stoji poslovnikom, je li tako? Prema tome, ovdje se sad dešla jedna druga stvar, da su sva tri predsjednika kluba podržala tu novu tačku dnevnog reda, ali jedino nije podržao predsjednik kluba Dejan, zašto bi ja isto vama mogao spočitavati, ali ja to ne želim. Nego ja predlažem da mi ne širimo ovo, da mi glasamo o tome da li ćemo danas raditi, da li će se ova sjednica nastaviti ili neće se nastaviti. Dakle, da mi to odlučimo ovo vijeće. Dobro, zahvaljujem. Gospodin Beganović. Ja bih želio da replika je gospodin Ali, replika je. Naime, iako sam ja jedan od članova kolegija i mi smo tvrdili dnevni red, molim ga da mi nađe u poslovniku gdje je izričito zabranjeno da vijećnik ili klub ne može da predloži novu tačku dnevnog reda. Zbog toga se i glasa. Prema tome, mi se ne posmamo pod pepelom, mi ne možemo znati šta svi 30 vijećnika razmišlja, jer je jedno što predloži predsjedavajući, dakle i služba za sjednicu vijeća, a drugo je što vijećnici treba da predloži neku tačku dnevnog reda. Dakle, o tome glasamo i to nema spora. I ne privatam da mi sami opovrgavamo svoje mišljenje koje smo jednom dali. Dobro, zahvaljujem. Evo, prvo je Senad. Ima replika polako. Prvo je Ružnić, pa onda Beganović, pa Alija Beširević, pa evo i šerif Kaljković. Izvoli. Ja želim da repliciram Aliji Bešireviću i da ja bi ga, ne da bi zamolio, nego insistiram da ne prospa demagogiju i da on ne drži ovdje lekcije. Ja znam koliko se on bori za lični interes kroz ovo vijeće, to je meni jasno. A što se tiče glasanja, gospodine sekretare, nakon izglasavanja sa 15 tačaka nema dnevnog reda, znači nije usvojen dnevni red na ovoj sjednici općinskog vijeća, to je jedna stvar, što na kakvim kerefekama, da tako kažem narodnjački, pokušavaju ovi novi iz neke nove stranke, pokušavaju da nametnu dnevni red, to je nešto drugo. Ja isto sam mišljenja, neko je ovo spomenuo, u interesu građana, jer klub vijećnika stranke Demokratske akcije uvijek će se boriti i bori se u interesu građana. Ja bi insistirao i zamolio kolege iz kluba vijećnika stranke Demokratske akcije da pokušamo raditi po dnevnom redu. Mislim, to je u interesu građana. A ja znam ovo lične interese, vidi se to i to je na dijelu, tako da, ali sekretare, molim te, nemoj dopustiti više pravno da je predsjedavajući nakon 15 glasova u zraku da traži pauzu, toga više nema. To ne postoji nigdje u poslovniku. Zahvaljujem. Sad gospodin Beganović Hazim, pa Alija Beširević.